Aktualni sat gradskog vijeća počeo je pitanjem vijećnika liste za Rijeku Danka Švorinića hoće li riječki gradonačelnik zatražiti odgovor od policije vezan uz događanja na subotnjoj utakmici između Rijeke i Dinama. Policija je zatražila od svih koji su se parkirali ispred stadiona da uklone obilježja Armade s obrazloženjem da se time provociraju navijači gostujućeg kluba. Drugi događaj se odnosio na jedan festival primitivizma kojim su bili izloženi gledatelji na centralnoj tribini iz pravca lože u kojoj je sjedila gostujuća delegacija, odnosno izvršni predsjednik Dinama, koji se na vrlo neprimjeren i vulgaran način ophodio prema gledateljima. Gradonačelnik je istaknuo kako je već zatražio objašnjenje od policije, želeći provjeriti da li je odluka o uklanjanju navijačkih oznaka koju smatra neopravdanom naredba s vrha policijske uprave ili procjena na terenu. Što se tiče samog ponašanja gospodina Mamića, mislim da ono govori samo o sebi, da ovo nije ni prvo, a vjerojatno niti posljednje takvo ponašanje. Ne znam zašto se njemu to tretira, ali mislim da je to prije svega problem Hrvatskog nogometnog saveza. Ako elemenata za podizanje prekršajne prijave ima, a sigurno ih ima, onda policija mora tako i postupiti, zaključio je Obersnel.